je 92. Marijan Lukač iz Bosanske Posavine stigao u Derežane kraj Ivanić-grada, zatekao je, kako sam kaže, blato do koljena. Danas na svom imanju ima 3 peradarnika s više od 100.000 koka nesilica. Proizvodnja konzumnih jaja, odnosno jaja kao proizvod, je jedan od 5 proizvoda kojih Hrvatska ima dovoljno za svoje potrebe. Samim tim će reći da je konkurencija vrlo oštra, da je ima i upravo zahvaljujući takvoj konkurenciji smo i uspjeli proizvesti dovoljno jaja za hrvatsko tržište. Na 300 hektara zemljišta proizvodi se hrana za kokoši koja se potom pohranjuje i suši u silosima na imanju. A kako bi u potpunosti zaokružili proizvodnju, ovog je tjedna otvoren i novi pogon za preradu i pasterizaciju jaja. Lukač je jedan od rijetkih u Hrvatskoj koji se upustio u ovu investiciju vrijednu 20 milijuna kuna. Nažalost, nisam povukao nikakva sredstva iz europskih fondova, čisto iz razloga što ovaj projekat nije bio u sufinanciranju od strane fondova. Ovaj projekat sam uspio zaokružiti dijelom vlastitih sredstava, a dijelom iz poslovne banke. Ipak na otvorenje pogona stigao je i sam ministar poljoprivrede koji je istakao kako ovakvo poduzetništvo ima svjetlu budućnost. Mi u Hrvatskoj imamo mogućnosti proizvesti kvalitetno, proizvesti dobro. Moramo samo to još na neki način mi kao vlada, odnosno resorno ministarstvo, pomoći stvarati još bolji okvir i za korištenje onih sredstava, prije svega onih sredstava koji će nam biti na raspolaganju po ulasku u Europsku uniju i ovih sredstava koji sad imamo u IPARD programu. Imamo još gotovo 1.200.000 kuna do kraja 2014. za iskoristiti. Svaki posao je izložen i riziku. Mislim da sam stihijno i polagano ušao u ovaj posao, iako je ovo skoro praktično prvi na ovom tržištu. Dobro sam obradio tržište i mislim da neću imati tih problema. Uz ostale proizvođače pasteriziranih jaja više neće biti potrebe za uvozom ovog proizvoda. Ovog proizvoda se do sada uvozilo u Hrvatsku. Od ovog momenta više nema potrebe za uvozom i mnoge devize, euri će ostati u Hrvatskoj. Ovakve rezultate na ovaj način proširiti svoju proizvodnju tehnološki, uzeti jedan segment, jednu nišu tržišta u proizvodnji pasteriziranih jaja sa jednom novom tehnologijom, sa nečim što je gdje smo isključivo bili orijentirani na uvoz, je u svakom slučaju ne samo hvale vrijedno, nego primjeri koji daju i dodatnu snagu. Pasterizirana se jaja koriste u prehrambenoj industriji i, kaže ovaj proizvođač, imaju niz prednosti. Termičkom obradom jaja, odnosno pasterizacijom, jaja postaju mikrobiološki potpuno čista. Manipulacija sa jajima je puno lakša kao tekućim pasteriziranim jajima i ekonomski moment je svakako vrlo značajan i jaja pasterizirana tekuća su jeftinija nego jaja u ljusci. 10 zaposlenika svakodnevno upravlja ovim strojevima kako bi na kraju dobili proizvod vrhunske kvalitete. Proces je dugačak i u potpunosti motoriziran. Najprije se jaja operu strojno. U drugoj prostoriji imamo proces razbijanja jaja gdje se odvajaju bjelanci od žumanjaka i spremaju se u zasebne spremnike koji dalje idu preko filtera. Ukoliko zaostane nešto ljuske, na raslađivač, odnosno na cijevni izmjenjivač topline, gdje se hlade na nekakvih 4 stupnja i odlaze u iduću prostoriju za pasterizaciju. Prilagođavanje standardima Evropske unije nije zaobišlo ni ovu proizvodnju. Novi pogon njima je u potpunosti prilagođen. No prema direktivi Europske unije, peradari koji na farmama imaju više od 40.000 komada peradi moraju pribaviti rješenje Ministarstva zaštite okoliša kako bi potvrdili da njihova farma ne onečišćuje okoliš. Složio bi se da trebamo čuvati okoliš. Svakako da nijedna proizvodnja ne bi trebala zagađivati. Ipak svi živimo u tom okolišu i stalo nam je da nam je okoliš zdrav. Svakako da se ne može upoređivati peradarska farma koka nesilica sa bilo kakvim elektranama, to je malo pretjerano. Ta ista Evropska unija kaže kako bi kokoši trebale imati i svoj prostor za intimu. Kako ste se prilagođavali uvjetima Evropske unije, na primjer direktivama da bi nesilice trebale imati svoja mjesta za intimu? Da, a u tom pravcu smo poduzeli korake i svakako da ćemo se prilagoditi
standardima Europske unije. Vaše kokice imaju taj prostor ili? Još uvijek nemaju, ali će ga imati. Na ovom imanju radi više od 50 ljudi, a uvođenjem rada u 2 smjene zaposlit će se još najmanje 10 radnika, što je svakako dobra vijest za hrvatsko gospodarstvo. A kaže Lukač, pogon za pasterizaciju odličan je poklon za 20. obljetnicu rada.